U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, ovdje prisutni u našoj crkvi na Plehanu, dragi vjernici koji nas pratite putem Posavske televizije, sve vas lijepo pozdravljam. Zahvaljujemo Gospodinu Bogu na današnjem danu, na nedjelji 18. travnja 2021. na trećoj nedjelji Uskrsa, na Mladoj nedjelji. U ovoj svetoj misi molimo za svoje žive, molimo za svoje pokojne. Vi koji imate zavjet Mladom nedjeljom biti ovdje na Plehanu, neka vam Gospodin dadne snage da svoj zavjet držite i da uvijek budete djeca Božja. U ovoj svetoj misi imat ćemo blagoslov s presvetim, ono što mi želimo još jedan put pokazati i reći: Gospodin je s nama prisutan, on nam dariva svoj mir i svoju snagu. Ali ćemo blagosloviti i stvari koje se donesu i ostave ovdje ispred oltara. Naglasit ćemo kako ćemo blagosloviti posudu koja je stara preko 5000 godina. Iz te posude mi ćemo u nedjelju na Markovo ovdje slaviti svetu misu i prinijeti darove kruha. Ovo još jedan put govori kako smo ovdje na ome prostoru uvijek živjeli i želimo živjeti. U ovoj svetoj misi sjetimo se svojih pokojnih Ivana Jeleča, Luje i Marijana Stjepandića, Jure Lovrića, Jele i Pere Matković, Ilije, Mare, Joze, Marka i Bebije Buzar, Stipana, Ive i Stipe Ačkar, Ilije, Jure i Ive Kozina, Mande i Ante Kozina, Ruže i Ilije Krajinović, pokojnih Jele i Pave Ćorluka i svih naših pokojnih časnih sestara i franjevaca koji leže ovdje i čekaju uskrsnuće na Plehanskom groblju. Priznajmo svoje grijehe i uputimo molitve Gospodinu. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo mišlju, riječi, dijelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpusti nam grijehe naše i priveo nas u život vječnim. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedino rođeni Isuse Kriste, Gospodine Bože, Jagajuče Boži, Sine Oče, Olijeli si naše grijehe svijeta, smiluj nam se. Olijeli si naše grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš desno Oca, smiluj nam se, jer ti si jedini sveti i
Bože, neka se Tvoj narod vazda raduje što si mu obnovio mladost duha. Vratio si mu dostojanstvo svojih sinove i kćeri. Utvrdi ga u nadi da će uskrsnuti. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i vlada, Bog po sve vijeke vjekova. Poslušajmo riječ Božiju. Čitanje dijela apostolskih. U one dane reče Petar narodu: Bog Abrahamov, Izakov i Jakovljev, Bog otaca naših proslavi slugu svoga Isusa, kojega vi predadoste i kojega se odrekoste pred Pilatom, koji je već bio odlučio ga pustiti. Vi se odrekoste sveca i pravednika, a izmoliste da vam se daruje ubojica. Začetnika života ubiste, no Boga uskrisi od mrtvih, čemu smo sada mi svjedoci. I sada, braćo, znam da ste to uradili iz neznanja, kao i glavari vaši, ali Bog tako ispuni što unaprijed objavi po ustima svih proroka, da će njegov pomazanik trpjeti. Pokajte se dakle i obratite, da se izbrišu grijesi vaši. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Obasjaj nas, Gospodine, svjetlom lica svoga. Obasjaj nas, Gospodine, svjetlom lica svojega. Kad zazovem, usliši me, Bože, pravdo moja, ti što me u tjeskobi izbavi. Smiluj mi se, usliši moju molitvu. Obasjaj nas, Gospodine, svjetlom lica svojega. Znajte, Gospodin čudesno uzvisuje prijatelja svoga. Gospodin će me uslišiti kad ga zazovem. Obasjaj nas, Gospodine, svjetlom lica svojega. Mnogi govore, tko će nam pokazati sreću. Obasjaj nas, Gospodine, svjetlom lica svoga. Obasjaj nas, Gospodine, svjetlom lica svoga. Čim legnem, odmah u miru i usnem, jer mi samo Ti, Gospodine, daješ miran počinak. Obasjaj nas, Gospodine, svjetlom lica svoga. Čitanje prve poslanice svetog Ivana Apostola. Dječice moja, ovo vam pišem da ne griješite. Ako tko i sagriješi, zagovornika imamo kod Oca, Isusa Krista pravednika. On je pomirnica za grijehe naše, i ne samo naše, nego i svega svijeta. I po ovome znamo da ga poznajemo ako zapovjedi njegove čuvamo. Tko veli, poznajem ga, a zapovjedi njegovih ne čuva, lažac je. U njemu nema istine. A tko čuva riječ njegovu, u njemu je zaista savršena ljubav Božja. Riječ je Gospodnja. Bogu hvala. Aleluja. Aleluja. Gospodine Isuse, otkrij nam pisma, razžari nam srce dok nam govoriš. Aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje svetog evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme učenici su pripovijedali što se dogodilo na putu i kako su ga prepoznali u lomljenju kruha. Dok se ono o tome razgovarali, stane Isus posljed njih i reče: mir vama. Oni zbunjeni i prestrašeni pomisliše da vide duha. Reče im Isus: zašto se prepadoste? Zašto vam sumnje obuzimaju srce? Pogledajte moje ruke i noge, da ja sam tu. Opipajte mi, vidite, jer duh tijela ni kostiju nema, kao što vidite da ja imam. Rekavši to, pokaže im ruke i noge. I dok su oni od radosti još ne vjerovali, nego se čudom čudili, on im reče: imate li ovdje što za jelo? Oni mu pružiše komad pečene ribe, on uzme i pred njima pojede. Na to im reče: to je ono što sam vam govorio dok sam bio još s vama. Treba da se ispuni sve što je u Mojsijevu zakonu, u prorocima i psalmima o meni napisano. Tada im otvori pamet da razumiju pisma, te im reče: ovako je pisano. Krist će trpjeti i treći dan ustati od mrtvih, i u njegovo će se ime propovijedati obraćenje za oproštenje grijeha po svim narodima, počev od Jeruzalema. Vi ste tomu svjedoci.
I evo, ja šaljem vas, na vas obećanje oca svojega, ostanite zato u gradu, dok se ne obučete u silu od ozgor. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Hvaljen Isus i Marija. Vama, draga braćo i sestre, ovdje u crkvi i svima vama koji ste zajedno s nama u molitvi po svim kontinentima naše predivne i lijepe ove zemlje od Boga darovane. Radujemo se mladoj nedjelji, kao što želimo ovdje još jedan put, klanjajući se presvetom oltarskom sakramentu, potvrditi svoju vjeru da je Bog s nama, da je Gospodin rame uz rame meni i tebi, da nas voli i da nas nikada neće ostaviti. To potvrđujemo ovdje na Plehanu mladom nedjeljom. Ali želimo i blagosloviti sve ono što vi ovdje donesete, pa smo evo zahvalni našem profesoru Ivi Jelušiću, što je lijepo iz Župe Potočani, iz mjesta Pivnica, učinio ovu zdjelu vidljivom cijelome svijetu. A napravljeno je od našega posavskog hrasta, koji se dugo, dugo zadržao kako u rijeci Savi, tako u rijeci Bosni. Ovo još jedan put govori kako je poziv uprave samostana da ovdje na Plehanu u ovome dijelu Bosanske Posavine svi oni koji imaju lijepe ideje, koji žele pri pomoći uskrsnuću ovoga prostora da su dobro došli. Pripadali oni našoj crkvi ili našem narodu ili drugim crkvama ili vjerskim zajednicama, svi su dobro došli. Ali svi mi znamo da povezanost Velikoga petka i Uskrsa ne može se odvajati i ne može se protumačiti ili razumjeti što je to Bog učinio za mene i za tebe, kako nas je oslobodio od zla i smrti, ako Veliki petak i Uskrs nisu zajedno. Svatko bi želio izbjeći Veliki petak. I sam je Isus zavapio: Oče, ako je moguće, neka me mimoiđe ova čaša, ovaj kalež, neka me mimoiđe ovaj Veliki petak. No, ne ide bez toga. Isus nije dobio oslobođenje od Velikoga petka, a mi vjernici, prijatelji Božiji, itekako toga moramo biti svjesni u svome životu. Veliki petak za ljude je vrlo privlačan. Ljudi žele živjeti samo Veliki petak, uskrsnuće ih ne zanima. Razdvajaju žestoko Veliki petak i uskrsnuće. Žele živjeti samo Veliki petak. Zato takvi ljudi proizvode oružje, zato takvi ljudi ratuju, proizvode zlo, uništavaju prirodu, daruju čovječanstvu koronavirus, optužuju, varaju, kradu, uspostavljaju sukobe i raduju se kako mogu uspostaviti sukob u obitelji, u mjesnoj zajednici, u državi, u svijetu. Takvi ljudi koji vole samo Veliki petak uvijek od svoga zla peru ruke i raduju se svakome zlu. Takvi ljudi će poraditi da unište obitelj, takvi će se poigrati da rastave muža i ženu, takvi će se poigrati da unište mladića ili djevojku. No, mi vjernici nismo takvi. Mi ćemo prihvatiti Veliki petak, mi ćemo prihvatiti zlo ovoga svijeta i uz pomoć Božiju
Isusovim uskrsnućem pobijediti zlo. Zato neka velikoga petka, neka patnje u našem životu, neka i ovoga križa koji stoji ispred našega plehanskog oltara. No, mi danas slušamo riječ Božiju iz Lukinoga evanđelja, 24. poglavlje, 35. do 48. redak. Doma pročitajte današnje evanđelje još jednom. I zahvali smo svojoj crkvi što nam danas pred oči stavlja vjeru u uskrsnuće Isusovo. Pa pogledajmo današnju riječ Božiju i učimo, upravimo svoj život na putove Božije. Isus nije se vratio Velikom petku poslije svoga uskrsnuća. Rekao je: Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. A i mi to često možemo ponoviti. Nije Isus u red stavio ni Pilata, ni Judu, ni Petra, ni vojnike koji su mu ruke, noge i bok probadali. Ovoga, draga braćo i sestre, i mi moramo biti svjesni. Ne vraćajmo se Velikom petku. Ne osuđujmo druge. Ne osvećujmo se. Idi prema uskrsnuću, tako pobjedi zlo i smrt i tako uskrsno živi i budi pobjednik zajedno s Gospodinom na ovoj zemlji. Vi, povratnici, Isusovi apostoli mira i dobra, ovo iskustvo itekako imate u svome životu. Vi ste, dolazeći na prostor Velikoga petka, raskrčili zlo i smrt u svome zavičaju, u svojoj obitelji, u svome domu. Vi ste stvorili prostor uskrsnuća zajedno s Gospodinom i na to budite ponosni i Bogu zahvalni. On vas je izabrao. No, kako danas vidimo, Isus ima problema sa svojim učenicima. No, ima problema i s našima koji se ne žele vratiti zavičaju, koji ne vjeruju da zavičaj, obiteljska kuća, oni osobno ne vjeruju da se sve to može uskrsnuti. Ako je Isus imao problema sa svojim apostolima, prihvatimo to. I poput Isusa dokazujmo, govorimo, pokazujmo kako prostor Bosanske Posavine, moj i tvoj zavičaj zahvaćen Velikim petkom, može doživjeti uskrsnuće. Ali i ti osobno i tvoja obitelj koja pati, koja stradava. A to se kroz povijest pokazalo ovdje na ovim prostorima, a to se danas vašim životom, vas povratnika, apostola mira i dobra, Božje djece i Božjih učenika, pokazuje i može se vidjeti i može se opipati. Isus je živ. Što sve Isus nije činio da uvjeri svoje najbliže, svoje učenike, kako u ono doba, tako i danas, da je On živ? Slušamo današnje evanđelje. Dvojica su učenika došli među apostole i pričaju onaj događaj iz Emausa, kada su šetali s Isusom rame uz rame, ali ga nisu mogli prepoznati. Prepoznali su ga tek kad je Isus počeo kruh lomiti
a mi se možemo sjetiti kako su majke okupile djecu oko Sinije u Bosanskoj Posavini. A onda bi kruh stavili pod pazuh i lomili i davali djeci okolo. Pa netko se spominje kako je od svoje majke, bake, strine, tetke uvijek dobivao veći komad kruha. Možda su učenici i tako prepoznali Isusa, možda je Isus upravo njima veći komad kruha dao i oni tako sretni i veseli dolaze i govore svojim prijateljima, učenicima, ostalima da je Isus živ. Tada Isus dolazi među njih i kaže: mir vama. A oni na te riječi ostadoše zbunjeni i prestrašeni. Kaže se: u ono vrijeme učenici su Isusovi pripovijedali što se dogodilo na putu i kako ga prepoznaše u lomljenju kruha. Dok su oni o tom razgovarali, stane Isus posred njih i reče im: mir vama. Oni, zbunjeni i prestrašeni, pomisliše da vide duha. Reče im Isus: zašto se prepadoste? Zašto vam sumnje obuzimaju srce? Pogledajte moje ruke i noge, to sam ja. Mir vama. Isus reče, oni se uplašiše. Tebi svaki dan Isus govori: mir tebi. Bojiš li se ili prihvaćaš njegov mir? Danas nam Isus uskrsli poručuje: prihvatimo njegov mir. Recimo: hvala ti Gospodine što idemo rame uz rame. I Gospodine, po tvom primjeru ja želim živjeti uskrsno u svoje vrijeme. Želim po tvom primjeru i uz tvoju pomoć rješavati zagonetke zla i smrti u sebi, u svojoj obitelji, u svome narodu, na ome prostoru. Zato sam Isuse i prihvatio svoj zavjet da ovdje dođem na Plehan Mladom nedjeljom i da tebe slavim i zamolim da uvijek budeš uza me. Želim, Isuse, rješavati zagonetke zla i smrti zajedno s tobom. Želim riješiti Veliki petak. Idemo uz tvoju pomoć, Gospodine, riješiti i probleme koronavirusa. Jer samo, Gospodine, tvoj mir, mir vama, tvoj mir, oni koji ga prihvate, bit će dobri ljudi koji će pronaći lijeka za tijelo. Pronaći će u tebi, Gospodine, lijeka za svoju dušu. Gospodine, pomozi da ovdje na ovome prostoru živimo u miru i dobru i da gradimo mir i dobro. Evo nas, Gospodine, budi uz nas. Amen. Hvaljen Isus i Marija. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, Svijetom, od Marije Djevice i po
postalo čovjekom. Danas je također za nas od Poncija Pilata učinjen pokopan i uskrsnuo od trećeg dana po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu i obećao doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljestvu. Svetoga Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Otcem Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovijeda jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekuje uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Pomolimo se, obnovi svoju crkvu uskrsnućem svoga Sina Isusa i daj da svjedoči za njegovo uskrsnuće svakom čovjeku, molimo te. Gospodine, usliši nas. Otvori oči duša nekrštenih da prepoznaju Isusa Spasitelja, te da se pridruže njegovim učenicima u crkvi, molimo te. Gospodine, usliši nas. Postali smo u krštenju hram tvoj i prijatelji tvoji. Daj da se odričemo grijeha i vršimo Tvoje zapovjedi, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Daj milost našoj domovini da se njezini žitelji odreknu bezbožnički dijela i da poživi u istinitom veselju, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Primi naše pokojne u svoj nebeski grad, gdje s Tobom živi uskrsli Isus, njegova i naša majka Marija, te sveci i anđeli, molimo Te. Gospodine, usliši nas. Te molimo po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. U pjesmarici broj 8. Mi ti, Oče, prinosimo vaša misa bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primi, Gospodine, darove svoje raspjevane crkve. Ti si uzrokom tolikom veselju. Daj da nam prijeđe u vječnu radost po Kristu, Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu, Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo svečanije slavimo, kad je Krist žrtvovan naš vazbeni jaganjac. Po njemu se za svu vječnost rađaju djeca svjetla i vjernima se otvaraju rajske dveri, jer naša je smrt iskupljena smrću njegovu,
a u njegovu uskrsnuću i naš je život uskrsnuo. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazbenom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti zajedno govore pjesmu Tvoje slave, govoreći bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visinu. U istinu sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha Svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kališ, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kališ moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruž života i kalih spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom, biskupom Vinkom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše pokojne braće i sestara, Ivana Jeleča, Luje i Marijana Stjepandića, Jure Lovrića, Jele i Pere Matković, Ilije, Mare, Joze, Marka i Bebije Buzar, Stipana, Ive i Stipe Ačkar, Ilije, Jure i Ive Kozina, Mande i Ante Kozina, Ruže i Ilije Krajinović, Jele i Pave Ćorluka, i svih koji preminuše u Tvome smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, Gospodine, i smiluj se nama živima, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskom naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala i čovjeka koji u sebi nosi zlo. Daj nam milosti i miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blažnu nadu
dolazak spasitelja našega Isusa Hrista. Gospodine Isuse Hriste, ti se rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir gospodnji bio vazda s vam. Jagenče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, Jagenče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, Jagenče Boži, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jagenjca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagenčevo. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo rece riječ i ozdravit će duša moja. Broj 1. Veliko je sad veselje duše kršćanske, jer nad vladama spasnike sile božanske. Gospodine, svoj narod, ti si ga obnovio tajstvom vječnog života, daj mu da dosegne slavu neraspadljivosti uskrsnuću tijela
po Kristu, gospodinu našemu. Svet, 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 svet i presvet, Isus u oltarskomu sakramentu svetomu. Svet, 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 svet i presvet, Isus u oltarskomu sakramentu svetomu. Svet, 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 svet i presvet, Isus u oltarskomu sakramentu svetomu. Draga braćo i sestre, skrušenim srcem, sabranom pameću i predubokim poklonom promislimo ljubav neprocjenjivu svoga stvoritelja i otkupitelja koji se udostojao ne samo iz visina nebeskih saći i čovjekom postati, muku trpjeti i za nas na križu umrijeti, nego se još čudnovatim božanstvenim načinom dostoji u ovome presvetom sakramentu pod prilikama kruha s nama prebivati. Probudi dakle dušo otkupljena u svome srcu živu vjeru, stalno ufanje, goruću ljubav i zahvalnost prema svome dobročinitelju i reci: Ah, moj spasitelju premilostivi, evo ja nedostojno stvorenje Tvoje vjerujem temeljito i očito ispovjedam da Ti s dušom i tijelom, s božanstvom i čovečanstvom u ovoj presvetoj hostiji prebivaš. Nisam dostojan umrlim svojim očima pogledati u strahovito i preslavno lice veličanstva Tvoga, ali me oslobodi po milosti ljubavi i poniženja svoga. Zato Ti se klanjam poklonom predubokim sa svom poniznošću srca svoga i ljubim Te sa svom jakošću duše svoje, sjedinjujući ovaj nepotpuni poklon i slabu ljubav s poklonom predubokim, s ljubavlju gorućom slavnih dvorana nebeski, moleći Te ponizno, stvoritelju i otkupitelju moj, da mi oprostiš opake grijehe moje, svu neharnost i nepoštenje kojim sam Te uvrijedio, a naročito u ovom svetom mjestu, pred prijestoljem veličanstva Tvoga, primajući Te više puta nedostojno i svetogrdno u nečista prsa svoja. Udijeli mi milost svoju svetu da Te barem u buduće dostojno mogu primiti, a osobito na času smrti svoje. Pogledaj, predragi spasitelju, svojim milostivim okom na nas jadne grešnike, pogledaj na pokorna srca naša, digni božansku desnicu svoju na nas i blagoslovi duše, naša tjelesa, naše obitelji, sve naše rođake, prijatelje, dobročinitelje. Blagoslovi i uzdrži u milosti svojoj svetoga oca, papu Franju, naše biskupe, našega kardinala Vinka, provincijala Frejozu, sve misnike, poglavare i vladaoce Svete katoličke crkve. Raširi i učvrsti svoju vjeru, sjedini narode i vladare cijeloga svijeta, podijeli živima ugodan mir i stalno zdravlje i bratsku ljubav, a pokojnima pokoj vječni.
sačuvaj nas, gospodine Bože, od kuge, glada, rata, koronavirusa i svake pogibelji duhovne i tjelesne. Daruj nam obilato svoju svetu milost, da kako te ovdje gledam okom vjere u ovom sakramentu na našem oltaru, tako da te mognem poslije svoje smrti gledati i uživati božanstveno lice Tvoje, hvaleći te i slaveći sa svima svetima Tvojim koji živiš i vladaš u vijeke vjekova. Divnoj, dakle, tajni ovoj, klanjajmo se smjerno mi. Stari zakon žrtvinoj nek se sada ukloni. Vjera duši čovjekovoj nek spoznanje dopuni. Bogu Ocu, Bogu Sinu, hvala s pjesmom radosnom. Slavimo im veličinu, častimo ih Duhom Svetom. K Duhu Svetom nek se vinu, glas izdikom jednakom. Amen. Kruh s neba dao si njima, aleluja. Pomolimo se, Bože koji si u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveto tajstva tijela i krvi Tvoje, da vazda osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i vladaš u vijeke vjekova. Draga braćo i sestre, mi smo svjesni svoga grijeha. Veliki petak nas kad kada zaustavi da uvijek činimo grijeh, da izdajemo svoju vjeru, svoju obitelj, svoje poštenje za judine novce. Da se stidimo svoje vjere, svoje obitelji, svoga brata, svoje crkve, svojih svećenika, svoga svetoga oca i govorimo da ih ne poznajemo. Veliki petak nas vuče da pobjegnemo od svakoga oblika križa. Svjesni smo mi svoga grijeha. Zato ovu molitvu ponovite za mnom, da nam kroz molitvu Gospodin dadne snage, da uvijek možemo nositi svoj križ zajedno s njim i da uvijek budemo pobjednici kao što je on pobjednik zla i smrti. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena Velika Bogorodica Presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik.
blagoslovljen sveti Josip njezin prečesti zaručnik. Blagoslovljen Bogu svojim anđelima i svojim svecima. Blagoslovljen Bogu svojim anđelima i svojim svecima. Ne ostavi nas nigdar, blagoslovi nas svigdar, budi s nama svaki čas, Isus, spasitelju naš. Slavno budi ime Isus, slavno ime Marija, ime Isus, slavno budi, slavno ime Marija. Klanjam ti se smjerno, sjedimo i poslušajmo i župne obavijesti. Na papiru ovakve boje koji ćete uzeti na dnu crkve, naglasit ćemo nekoliko ovdje stvari, a ostalo ćete sami pročitati i u ovom narednom tjednu se ravnati. Pobožnost 13. utoraka svetom Anti je u našoj crkvi u Modranu, u crkvi svetoga Fra Nikole Tavelića, i u utorak je 6. utorak na čas svetom Anti. Pobožnost i sveta misa počinju u 16 sati. Četvrtak, petak, subota. To su lijepi dani u našoj katoličkoj zajednici i našem Franjevačkom samostanu Plehan. U četvrtak je prvi dan trodnevnice u čast svetom Marku. Slavit ćemo svetu misu u 6 sati na večer ili, kako kažu, 18. U petak je drugi dan trodnevnice u čast svetoga Marka. Sveti je Juraj u petak, zato će i sveta misa biti u Derventi u 11 sati, patron je župe Derventa. A u 11 sati imat ćemo blagoslov polja i svetu misu, kako kažemo, kod drvene kapele u Donjim Šušnjarima, jer je za Donje Šušnjare blagoslov polja i sveta misa, a onda je običaj da se upisuje u blagoslov i poziva poslije na ručak. U 18 sati slavit ćemo svetu misu u petak na svetoga Juraja ovdje na Plehanu, drugi je dan trodnevnice. Treći dan trodnevnice u čast svetom Marku je u subotu uočnica 24. travnja. Taj dan u subotu u 11 sati je blagoslov polja i sveta misa u groblju svetoga Juraja Modran u Modranu. U blagoslov upisuju domaćini iz dijela sela Modran i pozivaju na ručak. A mi ćemo ovdje na Plehanu u subotu
imati svetu misu u 18 sati, a poslije svete mise otvorit ćemo izložbu slika slikovne kolonije Plehan 2019. Biće to prodajna izložba, pa evo prilike, oni koji nam žele pomoći, gradnju samostana mogu kupiti te slike. Nedjelja, četvrta nedjelja Uskrsa, 25. travnja, sveti je Marko Evanđelist, patron samostana i župe Plehan. U 10.30 na Plehanu ćemo imati blagoslov polja za sela Bunar i Kovačevce. U 11 sati će biti koncelebrirana sveta misa, molit ćemo za žive i molit ćemo za svoje pokojne. U 12.30 poslije svete mise na Markovo, na Plehanu bit će predstavljanje knjige Enciklopedijski riječnik Bosanske Posavine. Enciklopedija je predivna i lijepa knjiga koju možete kupiti i po njoj se ravnati. I još jedan put se pokazalo kako dobri ljudi koji žele uskrsno živjeti dali su si truda i to velikoga da bi skupili sve one riječi koje se zaboravljaju. Tko od vas, osim Čale, ovdje u crkvi može nabrojiti sve dijelove onih starih naših kola ili pluga koga su volovi vozili? E, to je lijepo tamo zabilježeno, da se te riječi ne bi zaboravile. S druge strane, hvala lijepo darovateljima za gradnju našega samostana i ovdje uzdržavanje Franjevaca, o tome ćete vi pročitati lijepo. Ovdje želimo zahvaliti našoj katoličkoj novinarki Brankici Lukačević, našoj plehančanki, na reportaži za Glas koncila u broju 15 od 11. travnja 2020. A to možete uzeti, tu reportažu, i lijepo je pročitati ovdje u našoj crkvi, na dnu crkve uzeti i ponijeti. Još jedan put želimo, evo, naznačiti i uzmite raspored za Mladu nedjelju. Naši su biskupi ovdje lijepo napisali u uskrsnoj poslanici za 2021. godinu krasne i lijepe riječi. Tu poslanicu uzmite i čim vas malo strah obuzme, pročitajte i ovu poslanicu. Monsignor dr. Tomo Vukšić je potpisnik, nadbiskup koadjutor, i Vinko kardinal Puljić, nadbiskup i metropolit Vrh Bosanski. Predivne i krasne riječi pune ohrabrenja naših biskupa i čitajte, kažem, u svakoj životnoj prilici, posebno kad nas obuzme strah. Ovdje želimo još jedan put zahvaliti svima vama na dolasku na Plehan. Lijepo da se držite svih epidemioloških ovih propisa koje jesu. Ovaj broj koji je u crkvi je lijepi broj, onoliko koliko treba biti. A poslije svete mise vikar vas poziva da se nađemo u prostorima privremenog samostana Plehan, gdje ćemo pričati, razgovarati i ono što ste vi donijeli i objedovati. Zahvalni smo Bogu da ste vi čak iz Osijeka povukli ovdje, došli preko Save. Vi koji ste došli iz župa Bosanske Posavine ovdje na ovome prostoru, lijepo vam hvala, držite svoga zavjeta. A Ani je lijepo hvala što je došla u zastavi našega ovdje plehanskog kraja u ovoj predivnoj i lijepoj nošnji. Evo, lijepih i finih i dobrih naših ljudi koji čine dobro i mir na ovome prostoru. A mi ćemo sada imati u ovdje pjesmarici izmoliti molitvu. Molitvu za sinodu Vrh Bosanske nadbiskupije. Ovom molitvom molimo Gospodina da providi i dadne svoga duha i hrabrosti svima onima koji odlučuju o katoličkim zajednicama u Bosanskoj Posavini, Vrh Bosanskoj nadbiskupiji, posebno ovdje u našem kraju,
kada na 800 vjernika, na 15 župa ima lijepi broj svećenika, ali da se providi kako dalje činiti i raditi u našim katoličkim zajednicama. To će rješavati Sinoda Vrh Bosanske nadbiskupije, a mi molimo ovu molitvu Gospodinu. Oče nebeski, Ti si nam po svome Sinu u znaku križa bio prepoznatljiv stijeg u svim kušnjama i nevoljama, kroz našu dugu i burnu povijest. Danas doživljavamo nova iskušenja. Zato molimo snagu i svjetlo Duha Svetog. Neka Duh Sveti veća našu ljubav prema Tebi i prema našoj kako bismo duboko vjerom, čvrstom nadom i nesebičnom ljubavlju kroz sinodu pristupili obnovi svega Krista. Neka nas u našem hodu novosti života prati i zagovara blažena Djeca Marija, Majka Crkve, po Kristu Gospodinu našem. Kraljice neba, raduj se, aleluja. Uskrsnu kako je rekao, aleluja. Veseli se i raduj, djevice Mario, aleluja. Pomolimo se, Bože koji se udostojao razveseliti svijet uskrsnućem svoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, daj, molimo te, da po njegovoj majici, djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života, po istom Kristu, gospodinu našemu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Za vjerne mrtve, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Marije milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, pokoj vječni darujem, Gospodine. Počivali u miru, Gospodin s vama. Bog vas je otkupio smrću svoga jedinca, te postadoste djeca Božja. Neka vas obraduje i svojim blagoslovom. Krist vam je dao puninu prave slobode. Neka vas učini dionicima vječne baštine. Po krštenju ste u njemu vjerom uskrsnuli. Živite svetim životom da ga jednom sretnete u vječnoj domovini. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazdam. Idite u miru, aleluja, aleluja. Klanjamo Ti se, presveti Gospodine Isuse Kriste, ovdje i u svim crkvama Tvojim, na cijelome svijetu, i blagoslov. Jer se svetim križem svojim svijetom ljubio. Veliko